Hello and welcome to the channel. Neke riječi u engleskom su prilično slične po definiciji, odnosno značenja su im slična. Skup sličnih riječi koje se često miješaju su bring, take, fetch, get i carry. Svi ovi glagoli imaju istu definiciju, a to je da premjeste objekat sa jednog mjesta na drugu. Međutim, postoje razlike u tome kako se svaka od ovih riječi koristi. U nastavku ćemo detaljnije o svakom od ovih glagola. Izbor između bring i take zavisi od lokacije govornika. Bring podrazumijeva kretanje prema govorniku i prevod je donijeti nešto ili dovesti nekoga. Bring je nepravilan glagol i njegovo prošlo vrijeme je brot. Bring. When you come back, bring me a t-shirt. It was after midnight when Tim brought me home in his car. You must come to the party and bring Maria too. I'm glad you brought me to this place. It's great. Take podrazumijeva kretnju udaljavanja odgovornika i prevod je ponijeti, odnijeti nešto ili povesti odvesti nekoga. Take je u suštini suprotno od bring. Take. Can you take me to the airport? I took my kids to the park yesterday. Don't forget to take these books when you leave. I always take my laptop with me wherever I go. I'll take it there for you. Glagol fetch je sličan glagolu bring jer oba označavaju pomjeranje objekta prema govorniku. Kada koristimo glagol fetch, objekat je uglavnom daleko, a to znači preći udaljenost, do predmeta prije nego ga vratimo govorniku. Dakle, feč podrazumijeva dvosmjerno putovanje, to jest otići po nešto i vratiti to u natrag. Obično koristimo get umjesto feč i značenja su ista. Could you fetch me a cup of coffee? Can you fetch the newspaper from the dining room while I make coffee? Can you fetch me some milk from the grocery store? You need to go and fetch your sister from school. Glagol carry ili nositi znači premjestiti predmet sa jednog mjesta na drugo. U ovom slučaju smjer kretanja nije bitan. Nego se riječ fokusira na činjenicu da je objekat sa osobom koja ga nosi, a ne na She was carrying the sleeping baby in her arms. These buses can carry up to fifty passengers. He helped me carry the luggage to my hotel room. The waiter was carrying a tray with drinks to the dining room. Police officers in my country don't carry guns. If you liked this video, please subscribe. That's all for today. Thanks for watching.